Dragi slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, hvaljeni su Marija, dragi gledatelji, dragi naši pratitelji, lijep vam pozdrav. Danas govorimo o Velikoj suboti, danu tišine, molitve i bdijenja uz Kristov grob. U emisiji na vrhuncu liturgijske godine upravo o liturgijskim posebnostima ovoga dana tišine ali i iščekivanja govori stručni suradnik Hrvatskog katoličkog radija, liturgičar, velečasni magister Tomislav Hačko, hvaljeni Isus i Marija. Uvijek. Rekoh dan tišine, bdjenja i čekanja, do navečer, kada će se dogoditi veličanstveno najljepše bdjenje koje katolička crkva ima vazmeno bdjenje. No krenimo redom. Današnji dan mnogi će vjernici rado pohoditi Krista u grobu svojim crkvama. Taj običaj bdjenja i čekanja i molitve uz grob, što nam zapravo znači i što raditi na Kristovu grobu. Pa evo, zgodno se ovdje podsjetiti. jučer smo spomenuli cara Konstantina i njegovu majku Jelenu Križaricu, tako da i ovaj običaj vuče, e, mogli bismo reći, neko svoje porijeklo iz liturgije Jeruzalemske crkve iz četvrtog stoljeća, dakle, kad je car Konstantin dao na tom mjestu Kristova groba podići jednu veličanstvenu baziliku, do duše koja se ne zove Bazilika Božjega groba, nego Bazilika Uskrsnuća, odnosno Nastazis, koja u sebi iskriva i taj Boži grob, jer nadam da su onda vjernici tijekom dana, osobito prije podneva, dolazili u pohod tome grobu, kako bi počastili, to mogli smo reći, mrtvo tijelo Kristovo, jer kao što i mi dakle, imamo običaj kad nam netko umre, nekako nam onda i taj grob postaje mjesto susreta i volimo što češće dolaziti na njega i tamo se moliti, ne samo za pokojnika, nego se volimo moliti i tom pokojniku, jer vjerujemo da je postigao ono što mu je i sam gospodin svojom smrću osigurao, da je postigao život vječni i da onda pred Bogom može tamo zagovarati i iza nas. A naravno, to je isto tako i podsjetnik crkvi, da je gospodin prošao i kroz taj put smrti, da je pobijedio tog, mogli bismo reći, najvećeg čovjekovog neprijatelja, to je smrt, jer čovjek jedino za čim žudi u svom životu jest da ima život. Tako da se crkva podsjeća da je gospodin pobjednik nad smrću, da je cijeloj crkvi, ali i svim ljudima otvorio vrata vječnog života. Samo je važno to spasenje o kojem je gospodin ponudio, da to čovjek naravno onda i prihvati. Divno je čitati u službi čitanja časoslova baš na Veliku subotu što je Isus radio kada je sišao u podzemlje, pa evo to možemo preporučiti našim slušateljima, a tko može neka pohodi crkvu i ne zaboravimo ono što smo jučer spomenuli, tko može također neka da koliko može i prilog za Baziliku Kristova groba u Jeruzalemu gdje su naši kršćani i gdje su zaista vjernici u velikoj potrebi. Ano, evo to je zgodno napomenuti i opet se vratiti malo na istočnu tradiciju i ikone, dakle koja evo baš taj prizor Velike Subote prikazuje na vrlo zanimljiv način gdje prikazuje Krista u većini slučajeva, dakle nad nekim ponorom, nad tim ponorom položen je križ na kojem on stoji i pruža ruku Adamu i Evi koji izvlači van iz toga pozemlja. Tako da je to ovo jedna zanimljiva simbolika što je zapravo Krist radio kroz tih 40 sati dok je bio u grobu i kad je sišao na nebesa, odnosno što radi za spasenje čovjeka. Dakle, izvlači ga iz one tame koji je upao istočnim grijehom. Pane Časni Hačko, što nas čeka večeras? Posebna jedinstvena liturgija i jedinstvenog imena. Tako je. Zove se ili obredi velike subote ili vazbeno bdjenje ili ono što se običava reći da se večeras nalazimo u majici svih bdjenja jer nekako evo tu se spajaju ona jedna starozavjetna stvarnost jedna novozavjetna dakle to je noć u čas bdjenja gospodinu ali isto tako i podsjetnik da mi zajedno dakle sa upaljenim svjetljikama čekamo gospodina i naravno da nas onda nađe i raspjevane u molitvi i probuđene i da njega čekamo jer to je ono, dakle, da budemo spremni kad se gospodar, kad se vraća sa svadbe, da mu sluge odmah otvori, čim stigne i pokuca. Dakle, to je jedna onako spremnost za prihvatiti gospodina u svoj život. Svake godine prolazimo te obrede i te detalje, ali uvijek je dobro podsjetiti na njihovu simboliku i značenje. Imamo nekoliko dijelova vazmenog bđenja i krećemo iz mraka, pomalo se probijajući uz upaljene svjetiljke, kao što rekoste. Je. zato je i prva postaja, mogli smo to tako slikovito reći, cijelog ovog vazbenog bdjenja, služba svjetla s kojem sve započinje, dakle crkva se okuplja oko ognja i tu dakle, prvo ono što svećenik čini jest blagoslivlja taj oganj, iz toga ognja svećenik kasnije pali uskrsnu svijeću koju naravno i ukrašava dakle, s onim alfom i omegom sa slovima i brojevima i nakon toga svećenik zajedno sa narodom ulazi u crkvu, dakle koja je u potpunome mraku i tri puta dok ne dođe do oltara svećenik pjeva svjetlo Kristovo, narod odgovara Bogu hvala i sa svakom tom mogli smo reći među do oltara vjernici si postepeno jedni drugima pale svoje svijeće dok se konačno ne stigne do oltara, svijeća se polaže dakle, na svoje predviđeno mjesto uz oltar, tamo je svećenik pokadi u znak, budući da je uskrsna svijeća i znak uskrsloga Krista i njemu odajemo počast, odajemo hvalu. A da bi ga još više počastili u toj uskrsnoj svijeći, onda se i pjeva vazmeni hvalospjev. Dakle, jedan jedinstveni hvalospjev. Koliko on jedinstven govori činjenica da mu još ni dan danas ne znamo autora, Smještamo ga u petom stoljeće, neki su autorstvo pripisali Svetom Augustinu, neki Svetom Ambroziju, ima nekih elemenata da bi može, može, biti od jednog i od drugog. No ovdje mi je isto zanimljivo napomenuti, što su nam u Rimu jedan pot pokazali, to nisam evo da ta, niti znao da nešto tako i postoji, dakle da bi narod znao što svećenik pjeva, vazmeni hvalospjev je bio ispisan kao na jednom rotulu. Tako da s jedne strane su bile ispisane note je svećenik pjevao s druge strane dakle ono što je narod zapravo gledao su bili priz, dakle sličice što on pjeva o čemu pjeva tako da svećenik kad je taj rotul odmatao sa propovjedaonice je narod gledao što zapravo svećenik u tom trenutku pjeva i ovdje je možda zanimljivo napomenuti da svi koji imaju propovjedaonice a koje je moguće upotrijebiti dakle ne postoji nekakva opasnost da propovjedaonica padne ili da je spremna za uporabu se preporuča i dakle može se vazmenih hvala spivot pjevati sa propovjedalnicom. U svjetlu te svijeće i sa svjetiljkama u rukama slušamo navješta je zapravo najvećih dijela spasenja u drugom dijelu vazmenog abdjenja službi riječi. Naravno, to je drugi dio i tu je predviđeno dakle, devet čitanja, odnosno sedam iz starozavjetnog dijela i dva novozavjetnog. Dakle, tu već kad govorimo o novom zavjetu govorimo o poslanici evanđelju koje se čita dakle, nakon sedmog čitanja iz Starog zavjeta. I ono što je ovdje zgodno napomenuti je činjenica da kroz svih tih sedam čitanja iz Starog zavjeta se zapravo podsjećamo što je gospodin učinio za čovjeka kroz čitavu tu povijest spasenja. Ono što je specifičnost tih čitanja je da nakon svakog čitanja slijedi psalam sa svojom antifonom i nakon psalma i antifone slijedi jedna molitva koja mogli bismo reći, ubličuje cijeli onaj sadržaj o kojem smo slušali u tom čitanju. Tako da na kraju sedmog čitanja, dakle i nakon te završne molitve sedmog čitanja, slijedi slava, zvone sva zvona, pale se i svijeće na oltaru i onda slijedi onaj svećani navještaj poslanice svetoga Pavla, svećane aleluja sa svojim psalmom i naravno onda slijedi evanđelje koje govori pak o Isusovom uskrsnuću. Prelazimo u novi zavijet, prelazimo u ono spasenje koje je gospodin Isus ostvario, ali prije nego što dođemo do euharistijskog dijela, čeka nas i treći dio, a to je krsna služba. Zašto se ona smiješta u vazmenog vazmeno Dakle, Tako je, krsna služba je element koji je po meni, nažalost, jako zanemaren. Dakle, moramo se sad vratiti malo na korizmeno vrijeme. Neko koji crkva u ona svoje prva vremena na korizmu stavila jaki, jaki naglasak na taj krsni karakter. No, međutim, mi smo danas nekako zamijenili ove krsni karakter, smo potisnuli, na prvo mjesto je nekako došlo ovo naglasak na Kristovu muku, što moramo sad i ovdje otvoreno reći, korizma nema taj, dakle, govorimo baš strogo vremenu korizme, nema taj toliki naglasak na Kristovoj muci koliko ima na tom krsnom karakteru. Dakle, Kristova muka do izražaja tek dolazi iza cvjetnice. Dakle, u velikom tjednu je jako naglašeno, dakle, u liturgiji ta Kristova muka, a do tad je velim ovaj krsni karakter, ali su se kroz cijelu korizmu novokrštenici, odnosno katekumeni, pripremali za primanje sakramenta krštenja, a to su upravo primali na vazmen bdjenje. Tako da je čak i subota prije podne bila obilježena tim krstnim karakterom, dakle već su prije podne katekumeni primali pomazanje, vršio se egzorcizam, obret tefata, i tako su se onda pripremali kasnije da bi mogli primiti krštenje. I zapravo tu se onda vidio taj neki hot, mogli smo reći, i tih novog u zajednicu, dakle da ih zajednica prima i da nakon što ih je zajednica primila, nakon što su primili sakrament potvrde, mogli su u Euharistiji svečan onda sudjelovati, mogli smo reći po prvi puta cilovito, jer naravno, kako i znamo, katekumeni su nakon službe riječi morali napuštati svetu misu, dakle nisu smjeli sudjelovati na ovoj euharistijskoj službi. Tako da evo, na veliku subotu, budući da je i cijela korizma bila bojena tako i da dolazimo do vrhunca tog vazimnog gdjenja, mogli smo reći da je u svojvrstnom vrst, svoj središtu i ta krstna služba. Kada se odrasli krste, primaju sakrament potvrde, dakle, bilo da im dijeli biskup ili ovlašteni svećenik za to i kasnije se napominjava lijepo u rimskom misalu da i novokrštenici onda i po prvi puta smiju sudjelovati i u prinosu darova. Naravno da krštenje prati sve ono što zapravo i gledamo svaki put kada smo na sakramentu krštenja, kada se slavimo, dakle prvo slijedi blagoslov krsne vode, dakle sa svojim litanijama i blagoslovnom molitvom, onda slijedi onaj jedan jako lijepi dio kada cijela crkva izriče da se odriče džavla, dakle ovdje je zgodno napomenuti i to uvijek i svećenici vjeram napomenu da ne odgovaramo svi zajedno odričemo, nego odričemo, dakle svaki u svoje ime. Svaki govori to u svoje ime. Naravno, nakon što je čovjek rekao da se nečega odriče, onda čovjek i čovjek vjernik izgovara onaj svećani vjerujem i u jednoga Boga, u njegovog sina i duha svetoga. I nakon te ispovijesti vjere slijedi čin krštenja, sakramen svete potvrde i naravno onda slijedi i ono škropljenje naroda blagoslavljenom vodom, dakle da se i cijeli narod prisjeti tog svog primljenog krštenja i sve naravno završava vraćanjem novokreštenika na njihova mjesta, odnosno novokreštenici se vraćaju u zajednicu. I za kraj još jedna zanimljivost, mnogi će pripremajući se danas za vazmeno bdjenje negdje imati pri ruci i košaru sa hranom, želeći dočekati na kraju vazmenog bdjenja blagoslov hrane, a neki će pak već sutra ujutro na prvu misu da dođu do toga blagoslova. Što taj obred znači? Pa hrana je uvijek nekako običaj i te uskrsne obnove, uskrsne novine, ali hrana je ona koja nas potiče na zajedništvo. Dakle, nismo pozvani kad sjedimo za stolom gledati svaki u svoj tanjur, nego mogli smo reći malo vidjeti tanjur drugoga i ponuditi ga ako netko nešto nema. A naravno kad čovjek i negdje zaziva na nešto Boži blagoslov, onda ga to mora i nužno voditi prema blagovanju one uharisijske hrane. Dakle, nema smisla mogli smo reći cijelu uskrsnu radost staviti na košaricu i na blagoslov hrane ukoliko ta blagoslovljena hrana neće voditi prema onoj uharisijskoj dakle, je li jednostavno i ta zemaljska hrana koju blagujemo, nekako čovjeka onda sve više i više potiče da na taj način kao što gladuje za tom zemaljskom hranom gladuje za onom nebeskom, odnosno za onom Euharisijskom. Da je nam Bože uvijek te gladi za tom nebeskom hranom Naravno, ali? ona uvijek mora biti prisutna tako da, bez toga kao što smo evo i ponavljali kroz sva ova tri dana, crkva živi od Euharistije i crkva jednostavno bez Euharistije ne može čak, evo i kad je veliki petak, kako smo rekli neki dan, ne može bez Euharistije. Dakle, opet čeznimo za nahraniti se tim kristovim tijelom, jer kad nema Euharistije, nažalost onda nema ni crkve. S obzirom na ovo što ste govorili o krštenju, evo sjetimo se da je naše krštenje ulazak s Isusom Kristom i u grob, da bismo onda i uskrsnuli jer to nam je On običao. Hvala vam veličasni Hačko za današnje gostovanje u našemu programu. Bogu hvala. Vama poštovani slušatelji, dragi gledatelji, hvala na pozornosti, a sutra ćemo govoriti o uskrsu.